Dova časnog poslanika Islama sallallahu alejhi ve alihi ve sellem u prvom danu Mubarek mjeseca Ramazana. Allahumma ij'al siyami fihi siyama as-sa'imina wa qiyami fihi qiyama al-qa'imina wa nabbihni fihi an nawmati al-ghafilina wa habli jurmi fihi ya ilaha al-alamina wa'fu anni ja afijan anil muđrimin. Allahu, učini moj post u ovom mjesecu postom onih koji istinski poste i moj noćni ibadet ubroji među ibadete onih koji ga istinski čine. Probudi me u njemu iz sna nemarnih i oprosti mi moj grijeh u njemu. O Bože svih svjetova, oprosti mi, ti koji praštaš griješnicima.